Svaki poduzetnik fokusiran je na razvoj poslovnih vještina iz svojeg poslovnog djelokruga s ciljem uspješnog poslovanja. Zbog toga je kao dio tima potrebno imati knjigovodstveni servis na koji se poduzetnik može osloniti da će upravljati knjigovodstveno-računovodstvenim segmentom njegovog poslovanja. Naši djelatnici kontinuirano se obrazuju kako bi bili u tijeku sa svim aktualnim događanjima i promjenama propisa iz područja računovodstva i financija. Možemo pružiti kompletnu uslugu za sve, kao i za velike sustave, samostalno. Za inozemne klijente komuniciramo i pripremamo izvještaje na engleskom jeziku. Pružamo i omogućujemo knjigovodstveno-računovodstvene obrade cjelokupne financijske dokumentacije, obračun plaća i kompletnu kadrovsku evidenciju, omogućavanje pristupa knjigovodstvenom programu 24/7, mogućnost korištenja određenih dijelova programa kao što je izrada ponuda, izlaznih računa, primki, otpremnica na izrađenom predlošku, putnih naloga, blagajne te uvid u proknjiženo poslovanje. Obratite nam se s povjerenjem. Adera usluge d.o.o.